Treće kolo, treće HNL Zapad obilježeno je pobjedama domaćina u svim utakmicama. Dvoboj Cresa i Crkvenice donio je 7 golova, a Cres je zabio 4 i tako uzeo 3 boda. Naprijed je dočekao Buje i s 2-1 osigurao nastavak dobrih igri. Pomorac je na svom terenu slavio s minimalnih 1-0 protiv Nehaja. Utakmica Novigrada i Rudara nije se odigrala, što znači da su Rudari ovo kolo bili slobodni. Pazinka je otišla u goste na otok Krk te primila 2 gola, baš kao i Kraljevica na gostovanju kod Vinodola. Zaključno, istarski derbi odigrali su Uljanik i osvajač četvrte HNL skupine Rijeka. Domaćin je slavio s minimalnih 1-0, a treba pohvaliti goste koji su se pokazali kao tvrd orah. Pogled na tablicu otkriva da su klubovi iz Primorsko-goranske županije zagospodarili samim vrhom. Tako su prva dva mjesta zauzeli Vinodol i Krk s maksimalnim brojem bodova, dok je naprijed na trećem mjestu sa 7 bodova. Buje ima 6 bodova, što ga je svrstalo na četvrtu poziciju, dok je Nehaj peti s 4 boda. Slijede potom Rudar, Pazinka, Uljanik, Cres, Pomorac i Crikvenica sa po 3 boda. Posljednja dva mjesta pripadaju ekipama Kraljevice i Medulina, koji još nisu upisali bodove u dosadašnjem dijelu prvenstva. U ovih 3 kola na listi strijelaca istaknulo se ime Josipa Buršića iz Vinodola, koji je zabio 3 gola. Jedan gol manje zabili su Brdar, Jusufi, Klenovšek, Petrinović i Šoškić. U idućem kolu brodograditelji iz Pule putuju u Crkvenicu kod istoimenog kluba, dok će još jedan istarski predstavnik, NK Medulin, također put Primorsko-goranske županije na noge Kraljevici. Zanimljivu utakmicu vidjet ćemo u Pazinu, gdje gostuje trenutni lider prvenstva, a u izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu moći ćete gledati dvoboj Rudara i Krka u Labinu. Nehaj je ovo kolo slobodan, ali zato nisu Buje, koji igraju protiv 10. momčadi prvenstva NK Pomorca. Zaključno, Cres će ugostiti naprijed u utakmici 4. kola 3. HNL Zapad. Istarski derbi ovog su vikenda u 3. HNL Zapad odigrali susjedi iz Pule i Medulina. Žuto-bijeli ove sezone nastupaju u višem rangu, dok su plavo-bijeli, iako oslabljeni nakon prijelaznog roka, pokazali da će svakome biti trn u oku. Skupilo se na tribinama srce Uljanik oko 300 gledatelja, koji su zagrijali dlanove u 27. minuti nakon odlične zamisli, ali slabe realizacije Medulina prilikom izvođenja prekida. Samo minutu kasnije, na drugoj strani, prijete domaćini i postižu gol. No, pomoćni sudac smatrao je da se radi o zaleđu, pa je Rakoviću opravdano poništen zgoditak. Isti igrač našao se u odličnoj prilici u 32. minuti kada pokušava iznenaditi goste, no spreman je na to bio gostujući vratar. I to je bilo sve u prvom poluvremenu, a onda u drugom izlaze rastrčane obje momčadi, što najbolje koriste plavo-bijeli u 54. minuti. Lopta dolazi do kapetana Domagoja Maksa Jereba, koji tuče lijevom nogom i prolazi put do mreže Medulina. Mogli su gosti izjednačiti u 65. minuti preko Krizmanića, ali nedostalo je preciznosti za novo slavlje na terenu. Do kraja utakmice gledali smo pritisak žuto-bijelih. Tako je u 83. minuti snažno tukao gostujući napadač, ali nedovoljno jako da bi se ugrozilo vrata Uljanika. Odmah u istom napadu, Stanić nakon kornera gađa glavom i pogađa stativu. To je bilo sve od ovog derbija, mreže su mirovale većim dijelom utakmice, pa gledatelji nisu mogli gledati očekivanu golijadu. Uljanik je ovom pobjedom upisao prva 3 boda u prvenstvu, pa se sada nalazi na 7. mjestu, dok Medulinci i dalje traže bodove. U idućem kolu oba kluba imaju teška gostovanja, Uljanik ide na Crkvenicu, dok će Medulin put Kraljevice. Drugo kolo, 4. HNL skupine Rijeka, otvoreno je dvoboja Mladosti iz Fažane i Drage, domaćin je slavio s 4-1. Istim rezultatom, Vanjole su kao prošlogodišnji osvajač prve županijske lige svladale u gostima ekipu iz Klane. 4 gola, pala je na utakmici Novalje i Otočca, završilo je 2-2. Bodove su također podijelili i Lokomotiva i Omišalj, a utakmica je završila s istim rezultatom 2-2. Veli Vrh je na svom terenu dočekao novu ekipu NK Zamet i odmah pokazao kako se zabija 3 gola i dolazi do isto toliko bodova.
Borac je otišao u goste u Gospić i tamo u tvrdoj utakmici slavio se rezultatom 1-2, dok je u Rovinju odigrana odlična utakmica u kojoj je domaćin minimalno svladao goste s Viškova. Na tablici su se u ova dva kola istaknula dva kluba, NK Rovinj i NK Borac. Od 3. do 6. mjesta nalaze se ekipe koje su upisale ukupno 4 boda, a to su Lokomotiva, Banjole, Otočac i Omišalj. Veli Vrh je na sredini tablice s 3 boda, baš kao i Halubjan te Pažanska Mladost. Donji dio tablice drže Novalja i Draga s 1 bodom, te Gospić, Klana i Zamet bez bodova. Na listi strjelaca istaklo su se dva imena, i to Eldić iz Otočca te Pičuljan iz Lokomotive, oba sa po 3 pogotka. Slijede potom 4 igrača s 2 gola, a to su Atanasković, Božićević, Fumić i Kostešić. Jedan gol je u dosadašnjem dijelu prvenstva zabilo čak 32 igrača, a imali smo i već jedan autogol, onaj Tvrdinića iz Otočca. 3. kolo 4. HNL skupine Rijeka otvaraju Halubjan i Mladost iz Fažane, utakmica se igra u Viškovu, dok će vodeća momčad prvenstva NK Rovinj na noge Borcu. Zamet će dočekati Gospić, baš kao i Omišalj koji dočekuje Veli Vrh. Derbi kola pripada Otočcu i Lokomotivi. Novalja ide na noge u Banjole, dok će Draga svoje bodove tražiti u srazu protiv Klane. Počela je nova sezona županijskog nogometa, a mi ju otvaramo pregledom drugog kola prve županijske lige. Igrači Mladosti iz Rovinjskog Sela dočekali su po mnogima najvećeg ovogodišnjeg favorita za naslov prvaka, ekipu iz Funtane. Ovog puta pobjedu su odnijeli gosti minimalnim rezultatom 0-1. Pridošlica u viši rang, momčad iz Višnjana, u svojem je prvom debiju na domaćem terenu upisala i prvi poraz. Završilo je 3-5 za ekipu iz Žminja. NK Istra iz Pule u uzbudljivom je dvoboju slavila 2-1 protiv Rapca. Još jedan putnik koji je prošle godine gospodario u nižem rangu ukrstio je snage protiv Vrsara i na domaćem terenu izgubio sva 3 boda. NK Smoljanci Sloboda prošlogodišnje odlične partije nastavili su i ove sezone i tako sa 6-0 ispratili sa svog terena momčad NK Potpičan Učka 72. Konačno, sjajna ekipa Ližnjana nije dopustila nikakvo iznenađenje, slavili su 2-0 protiv Iskre. Iduće 3. kolo prve županijske nogometne lige obilježilo je čak 38 zgoditaka. Prvo su na teren Dumbrove izašli igrači domaćeg Potpična i gostiju iz Ližnjana. Utakmica je završila rezultatom 4-4 uz 2 crvena te 9 žutih kartona. NK Vrsar upisao je 3. pobjedu u nizu, ovog puta nastradala ekipa iz Savičente s 5-0. Istim rezultatom slavio je Žminj protiv Istre iz Pule, dok je fanatična ekipa iz Umaga upisala prvu pobjedu u višem rangu na gostovanju u Rapcu, zabili su 4 te primili samo 1 pogodak. U izravnom prijenosu na našem YouTube kanalu vidjeli smo gol Jadu u Funtani. Domaćin je opravdao ulogu favorita i tako pobjedio goste iz Višnjana. Zaključno, prošlotjedni gorak okus poraza na svom terenu, ekipa Mladosti iz Rovinjskog Sela isprava je s visokih 9-0 protiv Muntića. Tablica otkriva da je pred nama duga i mukotrpna sezona koja nas neće uskratiti za uzbudljivu završnicu. Već sada se na vrhu izdvojio trojac 9 bodova koji na kontu ukupno ima sve pobjede uz nevjerojatni prosjek od 3 gola po utakmici. Na 4. mjestu slijedi ekipa NK Smoljanci Sloboda, a prošlogodišnji drugoplasirani Ližnjan ove godine nije najbolje startao pa se sada nalazi na 5. mjestu, baš kao i Umag koji ima 4 boda. Mladost, Rabac i Istra iz Pule imaju 3 boda, dok začelje bez bodova drže Iskra, Višnjan i Muntić. Lista strjelaca je već u prva 3 kola izbacila sjajne pojedince. Tako ovu tablicu sa 6 pogodaka predvodi Žulić iz Žminja, a u stopu ga prate Mišan Mauro iz Smoljanci Sloboda te Prenc iz Funtane. Na 4. mjestu s 3 pogodaka nalaze se Damjanić iz Žminja te Milovan iz Mladosti. U idućem kolu Višnjan dočekuje Muntić, bit će to prilika da ova dva kluba upišu prve bodove u prvenstvu. Težak zadatak je i pred Istrom iz Pule, koji u goste dolazi prvoplasirana Funtana. Ekipa Umaga na svom će terenu dočekati još jednu neporaženu momčad, NK Žminj, dok će se u Savičenti sukobiti Smoljanci Sloboda i Rabac.
Derbi kola definitivno pripada dvoboju Ližnjana i Vrsara, a nama ostaje vidjeti tko će biti mirniji i precizniji. Konačno, zadnji par je ona između Iskre i Potpična. Ove dvije ekipe nalaze se na 10. i 11. mjestu, pa nas također očekuje tvrda utakmica. Drugo kolo prve županijske lige odvelo nas je na travnjak Mladosti iz Rbinskog Sela, koji je bodove tražio protiv momčadi iz Funtane. Prije same utakmice prognoze su pokazivale velik broj golova, pa su treneri obje ekipe taktički odigrali defanzivniju formaciju kako bi prijetili iz kontri ili prekida. Na samom početku utakmice, već u 6. minuti, prijeti domaćin. Milovan udarcem iz daljine, no nedostajalo je malo preciznosti. Da su kamere na utakmicama županijskih liga vrlo potrebne pokazuje iduća situacija iz 19. minute. Funtana je došla do zgoditka preko Žgombe, no pomoćni sudac pokazuje nedozvoljenu poziciju. Je li doista bilo zaleđe, presudite sami. 10 minuta kasnije ponovno prijete gosti. Šegon utrčava i puca, ali spreman je na to domaći vratar. Drugo poluvrijeme odmah je otvoreno golom iz najstrože točke. Moskatelo ruši Jašarevića, a Prenc je siguran s 11 metara. U 69. minuti mogli su gosti i do novog zgoditka, a neprecizni su ovog puta bili i Prenc i Sardelino. Kako je utakmica odmicala, tako su tenzije bile sve veće, što je rezultiralo žutim kartonima za Šegona i Prgića. Najozbiljniju priliku na utakmici domaćin ima u 75. minuti, kada loptu prima Balentović, no nedostajalo je ipak malo koncentracije. Zadnju šansu pripisujemo gostima iz Funtane, koji su zaprijetili preko Ciglara, nakon što se isti igrač našao potpuno sam na rubu kaznenog prostora. To je bilo sve u ovoj utakmici, minimalna pobjeda gostiju za nova 3 boda. Bilo je to taktičko nadmudrivanje dvojice trenera, a u takvoj situaciji Dorčić je povlačio bolje poteze. U drugom kolu prve županijske lige svoje su kopačke ukrstili igrači i Smoljanci Sloboda protiv Potpičan Učka 72. Dvoboj se igrao u Savičenti pred oko 50 gledatelja, a boljim se pokazao domaćin s ukupnih 6-0. Utakmica je bila riješena već u prvih 45 minuta kada su ljubičasti zabili 5 golova. Prvi, već u 4. minuti, dijelo je Matije Mišana nakon preciznog udarca u prvi kut. Smoljanci Sloboda nastavila je napadati, te 7 minuta kasnije bilo u prilici povećati rezultat, no pomoćni sudac označio je nedozvoljenu poziciju. Ipak, to nije obeshrabrilo domaćina, pa je u 14. minuti nakon dosuđenog penala postigao i drugi zgoditak na utakmici. Ovo puta precizan je bio Prodanović. 6 minuta kasnije, novi gol u mreži gostiju. Nakon odlične kombinatorike u kaznenom prostoru, lopta dolazi do Banovića, koji nije imao težak zadatak pogoditi za 3-0. Gosti nisu ni krenuli sa centra, a već je brzinskim protuudarom povećan rezultat na 4-0. Ovog puta spretniji je bio Licu. Za kraj prvog poluvremena i uvjerljivo vodstvo pobrinuo se Prodanović svojim drugim polukonom utakmici u 42. minuti. Do kraja smo upisali još jedan gol i to Mišana u prvoj minuti nastavka utakmice, što je ujedno bila i zadnja veća prilika u dvoboju ove dvije momčadi. Smoljanci Sloboda je nakon prošlogodišnjeg odličnog nastupa u prvenstvu i ovog puta furiozno krenula po nove bodove, te tako svima dala do znanja da će biti tvrdi orah. S druge strane, Potpičan je potpuno neopterećen došao u Savičentu znajući da nije favorit. No,
Radi se o sjajnoj ekipi koja nikome neće biti ugodan protivnik. Po mnogima, glavni favorit za naslov prvaka ove sezone u prvoj županijskoj nogometnoj ligi, ekipa iz Fontane, nije imala težak zadatak protiv gostiju iz Višnjana. Iako, treba priznati, gosti su pokazali sjajnu organiziranost u prvom dijelu utakmice. Prvu šansu na utakmici pripisujemo Višnjanu u 18. minuti. Franjulj je odlično utrčao prostor i iz okreta lijevom nogom tukao, no spreman je na to sjajni Milocani. Nakon toga, gosti su počeli dizati tempo i sjajno se braniti s 11 igrača iza lopte, sve do glavni sudac utakmice Vitasović Patrik nije pokazao na bijelu točku. Prenc ne propušta realizirati 11-terac i tako dovodi svoj momčad u prvo vodstvo. 10 minuta kasnije, novo povećanje vodstva na semaforu. Cigor tuče sa 18 metara i pogađa sami kut gola pored nemoćnog Labinjana na golu Višnjana. S tim se rezultatom otišlo na poluvrijeme, a onda je izašla još bolja plava momčad i zabila još 4 gola. Prenc je u 57. minuti majstorskim prijemanjem izbacio svog čuvara i lagano pogodio u nebranjeni dio mreže za 3-0. Pogledajmo još jednom ovo primanje lopte. Gostujući igrači teško su se nosili s Prencom, pa su tako u 75. minuti bili prisiljeni napraviti faul na 17 metara od gola. Takvu priliku ne propušta realizirati Gjurkinovski, koji slobodnog udarca neobranjivo pogađa za 4-0. Malonogometnom akcijom domaćin je zaslužio pljesak tribina u 86. minuti kada kombiniraju Šegon i Banić za novi pogodak Gjurkinovskog. Konačnih Fontana 6, Višnja 0, postavlja Dorčićev džoker s klupe Valentinu Banić u 90. minuti nakon nespretne reakcije gostujuće obrane. Ovom pobjedom Fontana je ostala na vrhu tablice uz gol razliku 11-0, dok je Višnjan i dalje tražio prve bodove koje će u idućem kolu pokušati osigurati protiv posljednje ekipe prvenstva iz Muntića. Treće kolo prve županijske nogometne lige donijelo nam je još jednu utakmicu s puno golova. Ovog puta u glavnoj su ulozi gosti sa Vicente i domaćin Vrsar. Skupilo se 100 gledatelja u Vrsaru koji su mogli uživati u odličnoj utakmici. Već na samom otvaranju pao je sjajan gol kojeg je okrunio Čehić. Nastavak utakmice donosi nam samo 8 minuta kasnije i povećanje vodstva preko odličnog Imširevića koji se pokazao kao veliko pojačanje domaćinu. Prvu šansu za Smoljanci Sloboda kreira Matija Mišan, no dojam je da je ipak nedostalo malo koncentracije u završnici. Na 3-0 povećava Jugovac nakon što je glavni sudac utakmice pokazao na bijelu točku. Četvrti gol, nažalost, domaćin nije snimio, pa smo ostali uskraćeni za novo veselje na stadionu Vrsaru. Drugi dio utakmice bolje su otvorili gosti koji prijete preko Maura Mišana. Nije to bio težak zadatak za domaću obranu. I onda, konačnih Vrsar 5, Smoljanci Sloboda 0, postavlja Žužić Erik u 66. minuti, koji je ušao u igru samo 2 minute ranije. Vrsar je tako ovom pobjedom ostao na maksimalnom učinku u 3 kola i pun samopouzdanja odlazi na derbi u Žnjan. S druge strane, Smoljanci Sloboda upisali su prvi poraz, no i dalje se nalazi na visokom 4. mjestu sa 6 bodova, pa će u idućem kolu gorak okus pokušati isprati na svom terenu protiv Rapca. Selimo u jednu ligu niže na rezultate drugog kola druge županijske nogometne lige koja je prošle sezone uzela titulu najuzbudljivije završnice prvenstva. U ovoj novoj sezoni priključili su se Istra Tar kao najslabija momčad prve županijske lige, Vižinada kao drugoplasirana ekipa iz treće županijske lige skupine Sjever, te Marčana kao najbolji klub treće županijske lige skupine Jug. NK Petrovija, nakon prošlogodišnjeg pretposljednog mjesta u ligi, ove godine dobro krenuo u prvenstvu, te u drugom kolu slavila protiv Brtonigle Nova Vas, završilo je 4-2.
S druge strane, Pomin je izgubio od gostiju NK Puri s rezultatom 0-3, dok je Istra i Stara s visokih 6-0 ispratila sa svog terena ekipu iz Kanfanara. Prošlogodišnja druga momčad prvenstva, Dajla, nastavlja dobre partije, ovog je puta u gostima nadigrala Kaštelin Labinci s 0-4. Dolazimo do najuzbudljivije utakmice kola u kojoj je Štinjan pokazao klasu i zaslužio 3 boda na gostovanju u Buzetu. Domaćin je zabio 3 gola, ali to nije pomoglo u konačnoj podjeli bodova. Branitelj naslova, Arne Peruški, pobjedio je novog gosta drugoligaških Travnjaka s 1-3, a još jedna pridošlica, NK Marčana, u derbiju kola pred 300 gledatelja zabila je poker golova u mrežu Vodnjana. Nakon 2 kola na vrhu su se izdvojile 4 ekipe s maksimalnim učinkom. Radi se o Dajli, Marčani, Arne Peruški te Štinjanu. Potom slijedi grupa od 6 momčadi sa po 3 boda. Da bi kraj tablice pripao Buzetu, Kanfanaru, Vižinadi i Plominu koji nisu uspjeli osvojiti niti jedan bod. Statistika ove tablice pokazuje da će i ova godina biti vrlo zanimljiva. Tim više što su trenutne prve 4 ekipe zajedno zabile čak 40 golova uz tek 5 primljenih. Na listi najboljih strijelaca zasluženo prvo mjesto drži Matošević iz Dajle s 5 zgoditaka, dok jedan manje ima Šnur iz Marčane. 5 je igrača s po 3 zgoditaka, a to su Birkić, Peruško, Petković, Prpić i Vračić. Pogled na iduće 3. kolo druge županijske nogometne lige donosi nam sraz Marčane i Petrovije te Arne Peruški i Vodnjana. Treći par je ona između Štinjana i Vižinade. Kanfanar će dočekati Buzet, bit će to dvoboj 2 ekipe koje još nemaju bodove na kontu. S druge strane, vodeća Dajla dočekuje Istru i Stara, dok će Puris po nove bodove pokušati protiv Kaštelije Labinci. Zadnji par, ali ništa manje uzbudljiv, je onaj između Brtonigla Nova Vas i Plomina. Utakmice su na rasporedu danas, 14. rujna od 17.30, a 4. kolo već ovog vikenda, pa ćemo u idućoj emisiji Kornera objaviti sve rezultate. Treća županijska nogometna liga ove je sezone bogatija za jedan novi klub koji je na tablici zamijenio osvajača naslova, a radi se o momčadi Valmandona. Upravo je spomenuta ekipa u ovom kolu pozitivno krenula u novu sezonu, svladavši Šišan na svom terenu rezultatom 2-0. Pero je ove godine po mnogima glavni favorit za naslov, a da u navedenoj ekipi imaju ozbiljne planove pokazali su visokom pobjedom protiv Galižane. Cement je na svom terenu dočekao Barban i primio 5 golova, što znači da su gosti upisali sva 3 boda. Div iz predgrađa Pule, kako ga vole nazivati, u drugom je kolu ovog prvenstva upisao pobjedu od 4-1 protiv Manja Dvorci, dok je Raša zabila 2 gola Poletu i tako također osigurala 3 boda. Na tablici prvenstva ističu se 2 kluba, NK Peroj i NK Raša. Oba kluba imaju maksimalan učinak, a odmah potom slijede Barban i Valdebek s po 4 boda iz 2 utakmice. Valmandon ima 1 poraz i 1 pobjedu, baš kao i Manja Dvorci, što im je osigurao 5. odnosno 6. mjesto. Pole drži 7. poziciju s jednakim brojem bodova kao i 8. plasirana Galižana, dok u posljednje 2 momčadi bez bodova upadaju Cement i Šišan. Najbolji strijelac nakon 2 odigrana kola je Kraljević iz Peroja sa 6 golova, a slijedi timski kolega Vučetić s 4. Travičić iz Barbana je na 3. mjestu s isto toliko golova, a potom su tu još 2 gola Frančula, Miljković i Peruško. Iduće kolo na rasporedu je 17. rujna, a donosi nam sraz sredine tablice između Poleta i Valmandona. Tu je također vrlo zanimljivi dvoboj Manja Dvorci i Raša, te derbi kola u kojem će snage odmjeriti ekipe Barbana i Valdebeka. Prvo plasirana ekipa iz Peroja dočekuje Cement, dok će Galižana na noge Fenjerašu Šišanu.